Dubrovačka Raguza laganim, ali sigurnim koracima ide prema zacrtanom cilju, a to je novi naslov prvaka Hrvatske. Naravno, do kraja je još puno, ali 11 pobjeda i samo jedan poraz dokaz su kvalitete dubrovačke ekipe. Pa dobro, mislim da spremni jesmo, odradili smo stvarno dva tjedna odličnih priprema sa trenerom Cvetanom. Bog nas je dobro, nije naštedila, tako da željeli smo utakmice, jedva čekamo u stvari započeti utakmicu protiv Rijeke i krenuti u drugi dio sezone. Riječka ekipa prema trenutačnim informacijama dovela je dvije igračice pojačanja u nadi kako će i sljedeće godine igrati u najjačem rangu. Pa dobro, to je istina, neke informacije došle su do nas da se pojačala, svakako, bez obzira je li ili nije, uhvatili smo je ozbiljno, prva utakmica nakon dugo vremena, tako da ćemo mi ući maksimalno koncentrirani od prve minute. Raguza će drugi dio sezone započeti u izmijenjenom sastavu. Izostaće zbog operacije prednjih križnih ligamenata Romana Stojanović. Pa nažalost, eto, ostali smo bez Romane koja se i operira, usput želimo što brži oporavak i da je što prije s nama. Od novih igračica, što se tiče prijelaznog roka, nismo doveli nikoga, neke domaće igračice su nam se vratile, što smo iznimno sretni i eto, ulazimo opet kako tako jači u drugi dio sezone. Utakmica 12. kola u Rijeci između FSV-a i Raguze igra se u subotu od 19 sati.